razmotrili smo sve razvojne projekte važne za Splitsko-dalmatinsku županiju, osobito u pogledu prometne infrastrukture, dotaknuli se ovih razgovora u KBC-u Split vezano na zdravstvenu situaciju, a isto tako i za pripreme za turističku sezonu. Ono što je važno podsjetiti, Splitsko-dalmatinska županija je praktički u mandatu naše vlade ugovorila više od 7 milijardi kuna iz europskih fondova za brojne razvojne projekte ovdje u Dalmaciji. Posebno važna tema za nas bila je i politika očuvanja radnih mjesta. Podsjetit ću, 1,5 milijarde kuna isplaćeno je radnicima u privatnom sektoru, njih 75 000. Dobilo je plaću zahvaljujući politici vlade da u ovoj COVID krizi očuvamo radna mjesta. Na taj način pomogli smo i 15 000 poduzeća, dakle pravnih osoba. Svi su oni preživjeli ovu krizu, premostili je, ostali na nogama. Nisu dovedene u pitanje egzistencije hrvatskih obitelji ovdje u Dalmaciji. I ta politika je pridonijela naravno i odličnoj turističkoj sezoni i rastu BDP-a koji, kao što znate, će biti sigurno dvoznamenkasti ove godine. Razgovarali smo o projektima ulaganja u cestovnu infrastrukturu od obilaznice Omiša, Mravinci, TTTS, Širina u Solinu i naravno projekt Vučevica-Kozja Kaštela, dakle projekt važan, izgradnja tunela vrijedan 1 milijardu kuna. Uskoro će se krenuti sa prvom fazom, a ta prva faza je od Vučevice pa do mjesta gdje se počinje graditi tunel. S te strane ministar prometa, Hrvatske ceste, s nama je ovdje gospodin Škorić, poduzimaju sve aktivnosti u dogovoru sa županom Bobanom kako bi se na taj način omogućila dva propulzivna i možemo reći prohodna ulaza u Split i rasteretile gužve tijekom sezone. Upravo mi je zbog toga drago da je ova zapadna, takozvana zapadna rampa već u ovoj privremenoj regulaciji prometa prema ovome što čujemo danas od župana bitno rasteretila promet u Splitu, a kada cijeli projekt bude dovršen u listopadu će situacija biti znatno bolja. Govorili smo i o brojnim investicijama u luke, općenito na Jadranu. Mi tu politiku zovemo renesansa hrvatske obale i infrastrukture, a ulaganja koja su se dogodila ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, bilo na obali, bilo na otocima, su sjajna i nije bilo takvih ulaganja desetljećima. I to je politika koja razvija infrastrukturu, unapređuje gospodarstvo, promet, turizam. Vlada će, kao i do sada, u partnerstvu sa svim županijama, jer to je jedna politika koju vodimo, i dijalog, i decentralizacija, i fiskalna, i funkcionalna, i projekti, dakle stalni okvir, pomagati Splitsko-dalmatinskoj županiji da se brzo razvija, a vjerujemo da ćemo s ovim porukama koje smo danas čuli i od ravnatelja KBC-a, od ravnateljice Županijskog zavoda za javno zdravstvo, glavnog infektologa, učiniti napore da se potakne dinamika cijepljenja. Ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji uzimanje booster doze, pridržavanje mjera i na taj način stavi pod kontrolu širenje COVID-19 u ovoj fazi 5. vala koji je karakteriziran sojem Omikron. Evo, toliko od mene za ovo. Razgovarali smo što se tiče resornog ministarstva, a nažalost reći ću i cijele države što se vezano za COVID situaciju u Splitsko-dalmatinskoj županiji koja nažalost nije dobra. Nije dobra, ali ne zbog institucija, niti zbog zdravstvenih djelatnika, nego zbog nas, mene, tebe, svih nas u Splitsko-dalmatinskoj županiji koji moramo uistinu posvetiti pažnju mjerama, posvetiti pažnju zdravstvu, jer i ovako kroz demografske mjere sve nas je manje i manje. I o tome moramo voditi računa. Zahvalili smo u bolnici svim zdravstvenim djelatnicima na njihovom požrtvovanosti i trudu. Ovdje smo razgovarali u županiji o infrastrukturnim projektima. Veseli me, uistinu me veseli da je došao kraj pripremnim radnjama za ove projekte koje smo u proteklom periodu najavljivali, a to je zapadna rampa, a to je na širinu u Solinu nadvožnjak, to je tunel Kozjak sa pristupnim cestama, to je zaobilaznica grada Omiša koja bi trebala u ove godine biti gotova. Do konca mjeseca već pokrenut će biti i građevinski radovi na nadvožnjaku na širini. Pokrenut će biti kroz 2 mjeseca i
pristupna cesta, čvor Vučevica, sjeverni portal tunela Kozjak, za koji je raspisan već javni natječaj. I o drugim infrastrukturnim projektima za Mravince, TTS kao prva faza jednog od najvećih projekata. Netko ga je nedavno od vas kolega u medijima usporedio gotovo s Pelješkim mostom, a to je multimedijalni prolaz od zaobilaznice od Omiša, odnosno od Solina do Omiša. Faza u Omišu će, evo, rekli smo, do konca godine biti gotova. Mravince TTS već ovo proljeće trebali bi početi radovi i dalje nastavak. Ono što nas je ministar izvijestio, da je to najsigurniji projekt u novom operativnom programu Hrvatske vlade iz europskih sredstava. Moram reći da gotovo 7 milijardi kroz aglomeracije, luke i druge projekte već sada Splitsko-dalmatinska županija koristi iz europskih sredstava. Nastavit ćemo i dalje uz zahvalu i resornim ministarstvima, na čelu sa i ministrima njihovim, ali i predsjednikom vlade gospodinom Plenkovićem, u sinergiji i radu i brizi za svakog stanovnika Splitsko-dalmatinske županije, prije svega kroz gospodarske mjere u ove već evo nažalost 2 godine, ali i sada u ovom periodu ispred nas za sve infrastrukturne projekte na području naše Splitsko-dalmatinske županije.